Poštovani prijatelji, dobro večer i lijepi pozdrav iz općine Novigrad u Zadarskoj županiji. Ovo je jedna prekrasna općina koja se nalazi na samoj obali mora, iznad koje se nalazi jedna stara utvrda. Kao svi tipični gradovi na moru, i ovaj grad nudi različite turističke ponude tokom ljeta, a i sada početkom jeseni, krajem 9. mjeseca ovdje se može jako lijepo uživati u zalasku sunca, u ugodnom sjedenju na klupi gdje također sjede i mještani u ovome gradu i poneki turisti. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz općine Novigrad u Zadarskoj županiji i do sljedećeg viđenja. Lijep pozdrav!